Projekcijom filma Zaštita prije svega reditelja Pavla Vučkovića sinoć je otvorena 48. Mojkovačka filmska jesen. Na festivalu glumca istog govornog područja dodjeljuju se nagrade za najbolje glavne i sporedne muške i ženske uloge, a takmiče se 4 ostvarenja. Mojkovačka filmska jesen na spisku je najstarijih crnogorskih pa i regionalnih festivala. Tradicija koja traje već 48 godina obavezuje da svake godine učinimo korak više u smislu podizanja kvaliteta ove za nas najznačajnije kulturne manifestacije. Mojkovačka filmska jesen je uvijek uspijevala da ostane vjerna svojoj misiji, posvećenost prije svega filmskoj umjetnosti, promociji kinematografije, povezivanju filmskih stvaralaca i susretu publike s ljepotama filmova iz cijelog regiona. 5 dana posvećeno je pokretnoj traci na kojoj će se smjenjivati projekcije sjajnih ostvarenja. Raduje me da konačno mogu da vidim kako će publika to osjetiti, kako će oni da reaguju i šta smo zapravo uradili. Da li to dobro i da li to je preneta poruka onako kako smo mi planirali i želeli. Bilo bi mi drago. Svi filmovi zvaničnog takmičarskog programa su festivalske premijere i to nam je negdje bio i fokus, dakle da odredimo i filmove koji su negdje sa nekim mladim glumačkim snagama, dakle iz regiona. Film na najbolji način pokazuje ljepotu umjetnosti. Naglasak Ministarstva kulture je upravo na podršci koja je obećana na otvaranju. Ministarstvo kulture i medija nastaviti da bude partner kako Mojkovačkoj filmskoj jeseni, tako i svim drugim inicijativama koji čine da kultura bude važan segment društvenog djelovanja i čuvar autentičnosti i identitetskih osobenosti našeg društva. U bioskopskim premijerama publika će vidjeti 5 filmova, od kojih su 4 u takmičarskoj selekciji. Najbolji protagonisti biće nagrađeni na završnici Brskovskim grošem.